Ovaj zakon o kojem danas raspravljamo ima enorman utjecaj na društvo i na izuzetno velik broj naših sugrađana i kao takav temeljni je zakon koji uređuje radni odnos u Hrvatskoj. Upravo iz tog razloga bitno je da ovaj zakon bude što bolji mogući i da se aktivno uključe sve dionike u proces same izrade zakona, međutim, kao što smo i danas mogli čuti tijekom rasprave, smatramo da je puno bitnih pitanja ostalo neriješeno i neregulirano na onaj način na koji bi se to očekivalo. Otegotna okolnost svakako je bila i to što se savjetovanju o ovom zakonu održalo tijekom srpnja i kolovoza, kada se zna da je velika većina naših sugrađana okupirana sezonom, radom u istom ili na godišnjem odmoru. Međutim, neovisno o tome, pristiglo je preko 770 komentara na zakon, što definitivno govori o važnosti ovog zakona. Međutim, ono što žalosti je da velika većina tih komentara nije uvažena, čak niti onih komentara od pravobranitelja, Hrvatske gospodarske komore, sindikata, zbog čega je ostavljen dojam da se ovo radilo uglavnom zbog usklađivanja sa direktivom EU, a ne s ciljem uređenja radnog odnosa. Također da se primijeti kako je bilo dosta komentara na temu problematičnog tumačenja jednog dijela oko broja praznika koji su odbačeni samo zato što nisu dio materije ovih izmjena, što dodatno ostavlja dojam da nisu saslušani svi problemi. Nije dovoljno napravljeno za suzbijanje ugovora na neodređeno, te će on i dalje ostati veliki problem. 3 godine maksimalno je vrijeme trajanja ugovora na određeno, što nedovoljno štiti radnike i drži ga u velikoj nesigurnosti. Smatramo da je pozitivno što su sada po 3 puta po 1 godinu, a ne da mogu biti svaki mjesec, odnosno čak 36 u 3 godine. U slučaju da je isti ugovor istekne, poslodavac može zaposliti radnika ponovno nakon 6 mjeseci umjesto dosadašnjih 3. Ponavljam, smatram da tu definitivno nije učinjeno dovoljno kako bismo zaštitili one radnike koji imaju ugovor na određeno, a pogotovo kad znamo da je Hrvatska rekorder po pitanju ugovora na određeno. Također, jedna sitnica, ali koja puno govori, je da recimo poslodavac mora radniku dati dokaz o prijavi na mirovinsko, a na primjer ta je prijava potpuno automatizirana i radnik je može provjeriti na mirovinskom sustavu e-građana i umjesto da težimo digitalizaciji, mi kao da se vraćamo u vrijeme pisaćih mašina. Također, zakon diferencira rad od kuće i rad na daljinu, a radnik ima pravo na sredstva za rad samo ako je dogovoren rad od kuće. Ako postoji rad na daljinu, onda radnik nema pravo na sredstva za rad, odnosno može dobiti ako se tako dogovori s poslodavcem. Odluka za koju je nejasno zašto nije kvalitetnije definirana, jer se ostavlja puno previše prostora koji bi mogli ići na štetu radnika. Također, čak je bilo u nekim najavama kad se spominje ovaj zakon da će se plaće moći praktički isplatiti do kraja mjeseca, vidimo da će se moći isplatiti do 15. i smatram da je tu moglo biti još prostora da se plaće isplaćuju ranije, kao na primjer u Nizozemskoj, gdje se plaća isplaćuje prije kraja tekućeg mjeseca za tekući mjesec. Ono što sam i u replici rekao, predviđa se da poslodavci s više od 20 zaposlenika imaju jednog povjerenika za zaštitu dostojanstva, a poslodavci s više od 75 imaju pravo na 2, ali da oni ne moraju biti zaposlenici tvrtke. Mislim da je to zaista apsurdno, jer povjerenici po meni bi trebali biti zaposlenici tvrtke, jer inače nema smisla i mogu se dogoditi situacije kao što sam i naveo u replici, da se za povjerenike imenuje osobe koje su bliske poslodavcu, poput, na primjer, članova obitelji koji uopće nisu zaposleni u toj poduzeću. Predviđa se također da radnik sa 65 godina i 15 godina staža mora ići u mirovinu, osim ako se ne dogovore drukčije poslodavac i radnik. Također, mislim da je tu u toj situaciji u nepovoljan položaj doveden radnik, jer se tu isključivo pita poslodavca, a pogotovo kada znamo kakav nam je omjer radnika u odnosu na broj umirovljenika, kada znamo kakva je situacija s mirovinskim sustavom, mislim da smo tu ipak mogli biti fleksibilniji i ako radnik ima volju i želju zaraditi i ako ima sve predispozicije da se to nastavi, da se i tu moglo ostaviti više prostora. Također, osvrnut ću se i na
ugovore vezane od strane EU fondova, gdje također imamo jedan problem, a tu su da pojedine znanstvene ustanove su se i pobunile da zapravo kakve veze ima izvor financiranja s prirodom posla i tu su zaista u pravu. Smatram da bi bilo puno konkretnije da se ugovor na neodređeno može sklopiti na duže od 3 godine samo ako projekt ili aktivnost nisu u osnovnoj djelatnosti poslodavca. Jer, na primjer, ako fakultet ima europski projekt u kojem ima dogradnju zgrade, to nije osnovna djelatnost tog fakulteta i tu se, po meni, može produžiti ugovor na neodređeno. Međutim, ako ima europski projekt koji je duži od 3 godine, a vezan je uz djelatnost kojom se on bavi, smatram da je tu trebala biti mogućnost da se sklopi ugovor na određeno, jer u toj situaciji jedina isključiva odgovornost i teret je na radniku, jer ukoliko on sam sebi ne pronađe novi projekt i ne osigura si zapošljavanje, završit će na cesti. Ima smisla, ponavljam, duže od 3 godine samo ako projekt nije dio osnovne djelatnosti poslodavca. Također, tu su i nedorečeni koncept izvanrednih okolnosti, povećanja radnog tjedna u fondu sati, nedovoljno definiran rad od kuće, kao i sve ovo što sam malo prije naveo. Smatramo da kad ovako bitan zakon dođe u raspravu u Sabor, da bi očekivali da se puno kvalitetnije definiraju one zakonske odredbe koje su sporne i koje vrijeme je nagrizlo. A činjenica je da ovim zakonom to nije učinjeno.